Ljudi, ne znam ako ste primijetili, no ovih dana sam na kanalu radio neke test live streamove. Igrao sam Gran Turismo 4, koji će najvjerojatnije započeti novi, za sad bezimeni serijal u kojem ćemo se podsjećati na malo starije igre. Za vrijeme tog live streama u kutu ste mogli vidjeti ove ruke kako drže nešto posebno. Logitech G29 Driving Force volan. No dobro, dovoljno sam vas dugo zadržao, pa prijeđemo na raspakiravanje. Idemo vidjeti što se skriva u ovom paketu. Odmah ću reći da ovo ovako nije bilo zapakirano, znači kad biste vi kupili ovo uopće ne biste dobili slično zapakiran paket. Ovo je zapravo već bilo raspakiravano 2 ili 3 puta i zadnji put je bilo odpakiravano prije oko 2 tjedna, tako da nisam siguran je li ovo točno zapakirano. Zapravo sam prilično nesiguran da je ovo bilo ovako zapakirano na početku, zapravo siguran sam da nije bilo, tako da eto, zadržite to u glavi da ne bi bilo da je ovo nekakav čudan paket, znači sve je moja krivica. Pogledajmo sad ovo. Jednostrane upute, to mi se sviđa, no dobro, to naravno nikad ne čitamo. Dobro da postoje, uvijek moraju postojati, ali mi to ne čitamo, logično, znamo već i sve razloge zašto. Dalje imamo ovaj kabel koji služi za napajanje volana, moja pretpostavka, to jest vjerojatno napajanje samog force feedbacka volana. To je zapravo jedan mehanizam koji služi da bi automatski okretao vaš volan i da bi vas upozorio na bilo kakve zavoje i da bi sve učinio realističnijim. Ovdje imamo i drugi dio tog napajanja, ovo je samo klasični adapter, ništa specijalno. Dalje ovdje imamo sam volan koji ću ostaviti za kasnije, a prije njega ovdje imamo same pedale. To su pedale koje dolaze uz volan bez ikakve nadoplate, znači odmah su s njim. Ovdje imamo gas, kočnicu i kuplung ili vam ga kvačilo. Na stražnjoj strani imamo malo prašine, iako vaša verzija vjerojatno neće doći sa tom značajkom predinstaliranom, kao i čavli koji služe kako bi se bolje primili na vaš tepih. No ako nemate tepih, možete jednostavno napraviti ovo i to će se ajmo reći zaključati u mjestu. Ako želite to vratiti natrag, samo držite ovaj gumb i to je cijeli mehanizam. Vidite što sam našao. Ovaj ovdje komadić sam našao tamo na podu ispred prije snimanja, koji je najvjerojatnije bio spojen na ovaj ovdje logo, no to smo već odlijepili u jednom dijelu unboxinga koji je zapravo izgubljen u failovima, pa ja ovo snimam ponovo, no dobro, nećete biti, kako bi to Amerikanci rekli, satisfied sa tim zvukom odljepljivanja, no nema veze, preživjet ćete. Da, evo ga, ovo je volan, ništa specijalno se uz njega ne dobiva u kutiji. Ova je prednja strana i također PlayStation verzija, to je važno za napomenuti. Postoji također G920, ovo je G29. G920 je gotovo identična verzija volana koja služi za PC i Xbox, no ovo je verzija za PlayStation 4, 3 i PC, tako da je malo drugačija. Ona ovdje ima PlayStation logo, G920 ima Logitech logo, kao što i gubi ove donje gumbe i ovaj ovdje rotacijski, ajmo reći, dial. Tu imamo sve opcije koje biste našli na normalnom joysticku za PlayStation, osim gljivica koje su zapravo volan. Na stražnjem dijelu volana nalazimo ove ovdje utore za cable management, znači jednostavno uzmete kabel i provučete ga kroz ovo. Zašto postoje 4 komada?
zato što jedna služi za USB koji se spaja u sam kompjuter ili preko čega god igrate, PlayStation. No ostale 3 žice su za napajanje, za pedale i za joystick koji u najnovijem modelu, to jest G29 i G920, ne dolazi s volanom, dok u prijašnjim modelima, na primjer G27 i G25 i tako dalje, su dolazili sa mjenjačem, no ne znamo zašto je to Logitech uklonio. Vjerojatno da bi zaradio više novaca, logično. Idemo dalje. Volan ima mehanizam učvršćivanja za stol na način da ovo zašarafite za vaš stol. Znači odšarafite koliko treba i zašarafite, vrlo jednostavno. Nakon što ste gotovi, kliknete i zavrtite malo mrvicu na ovu stranu. Ovako završavamo unboxing dio ovog videa, no sada prijeđimo na naš uredski stol kako bi istestirali dalje ovo i ispričali vam sve važne specifikacije koje biste trebali znati. Volan je odličan alat za početnike u racing i driving community-u. Sa svoja 2 motora ima realističan force feedback, čemu pomaže 900 stupnjeva rotacije. Ima non-linear dizajn kočnice koji daje osjećaj mekanog kraja na kočnici i uz sve pridonosi realističnijem osjećaju vožnji. Svaki put kad ga upalite sam će se kalibrirati da ne biste morali brinuti o tome hoće li u igri ili simulatoru sve raditi bez greške. Sa kablovima teži oko 2,5 kg što objašnjava aluminijski okvir volana, pedale i unutarnje komponente. Kad smo već kod materijala, pokrov volana izrađen je od prave ručno šivane kože. I plastika je jako kvalitetna i debela. Sve u svemu, volan je kvalitetan i ako ga prave ruke čuvaju i drže, trebao bi izdržati dugo. Ako mu se ipak nešto dogodi, tu je i 2-godišnja garancija. U komentarima nam pišite sviđa li vam se volan i brzi test, te kako i što da još snimimo. Ne zaboravite se pretplatiti kako bi nas utješili jer je izašla nova verzija volana na dan montiranja i ostaviti like jer se od lajkova živi i bez njih si niko i ništa. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!